Ako niste stanovnik Stoca, teško vam je procijeniti gdje ova sredina napredovala, a gdje se bori sa svojim problemima. No ljudi iz javne ustanove Radimlja te ostalih općinskih službi i volontera pomalo oživljavaju uspavanu baštinu, a od danas svaki zainteresirani prolaznik sva pitanja može uputiti u info uredu koji je otvoren u sklopu Duhovno-kulturnog centra Trebinsko-Mrkanske biskupije. I uvijek smo primijetili da ljudi hodaju, da trebaju nekakve dodatne informacije, kako smo mi, ajmo reći, malo dislocirani van centra grada, a nije samo ono što je Radimlja što može ponuditi u općini Stolac. Odlučili smo da osnujemo jedan turistički infocentar i evo ovom prilikom bi se zahvalila prije svega Ministarstvu trgovine i turizma HNŽ-a koji su ovu našu ideju prepoznali i podržali je kroz projekt koji mi nazivamo Otkrivanje tajne Boljuni. To je jedan malo veći projekat koji se prije svega odnosio na mapiranje i obilježavanje biciklističkih staza u općini Stolac. Naime, mi smo htjeli prije svega povezati dvije nekropole pod zaštitom UNESCO-a. Općina je dobar dio brige o turizmu dala u ruke ustanove Radimlja, a u vremenima kada se svaka proračunska marka dva put okrene, vodstvo općine je zadovoljno rezultatima. Dio aktivnosti prebacivanja sa Radimlje, tamo gdje je sjedište naše javne ustanove, u sami grad, u središte grada, je isto tako iskorak i mislim da je to dobra stvar, da svi oni koji dođu u Stolac da mogu u središtu grada dobiti sve informacije po pitanju naše baštine, po pitanju na koji način obići, na koji način dobiti određene informacije, tako da mislim da je to dobar potez. Nakon službenog obrazovanja ovdje će kroz praksu svoja znanja brusiti i mladi Stočani. Jeste, ja sam završila turizam i zaštitu okoliša u Mostaru. Radila sam godinu dana u javnoj ustanovi Radimlja i sada sam na stručnom usavršavanju također ovdje i bit ću djelatnik u turističkom infocentru ovdje u centru Stoca. Ovo je nešto što je Stocu falilo i evo nadamo se da će konačno to postići svoju svrhu. To je jedan projekat koji se sada provodi od 4. mjeseca do 10. mjeseca 2021. Odnosi se na proširenje kapaciteta činjene staze između Čapljine, Stoca i Ravnog. To je jedan mali primjer lokalnog udruživanja koji naravno može biti i veći i pozitivniji i nadamo se da ćemo uskoro u tome ići. Ako vas škola, posao ili neki drugi razlog nisu do sad odveli u Stolac, potrudite se to promijeniti, jer gdje još možete na jednom mjestu gledati srednjovjekovne bitke, biciklirati atraktivnim stazama ili proučavati kulturnu mješavinu njihove burne povijesti.